Con noi, andiamo! С нама. Треба ще на музика. Židovi, istupite naprijed. Mi idemo na sud. Naša krivnja nije dokazana. Ti nijesi čito opći proglas redarstva Velike župe Dubrava, jeli? Evo i drugi da čuju. Svi Židovi i Srbi, bez obzira na vjeroispovijes, koji budu uhićeni, bit će odmah upućeni na prisilni rad. U slučaju da pruže i najmanji otpor, bit će im na licu mjesta suđeno kratkim ustaškim postupkom. Ja ću ga osvijestiti. Ajde, sviraj.
Gospodi moj, što ti mi ostavim me na lokoj stranje? Gospodi moj, gospodi moj, što ti mi ostavim? Ko su ovdje Hrvati? Ja sam Hrvat, ali nijesam s vama, izrodi! Što ti je? Ko te vuče za jezika?